juniorska ekipa NK Rudeša. Na kraju smo sezone, polako završavamo. Pripreme za sljedeću sezonu su već u planu. Lagani osvrt na sezonu koja je iza nas. Znači, krenulo se malo skromnije u sezonu, kasnije se to stabiliziralo. Evo, ja mogu kao trener reći da sam izuzetno zadovoljan kako smo odradili taj dio juniorskog dijela do kraja sezone. Vizija kluba je da se mladi igrači, odnosno što više juniora participira, odnosno uključi u rad prve momčadi. I mi možemo biti ponosni da ove godine jako puno igrača bilo u seniorskoj momčadi, čak određeni juniori nisu uopće participirali u ovom dijelu prvenstva igrajući za juniore. Ostali dio juniora koji je bio u trenažnom procesu seniora je hvatao minutažu kroz juniorske utakmice. Ja sam kao trener izuzetno ponosan da neki od juniorskih igrača su standardni u prvoj ekipi, na primjer Bruno Brajković koji mislim odradio jednu fantastičnu sezonu. Ima tu jako puno igrača koji su vrlo talentirani i koji će sljedeće godine biti još više uključeni u rad seniorske ekipe. To su Kralj, Tepšić i još par igrača. Što se juniora tiče, ja moram se zahvaliti upravi kluba. Mislim da je suport i suradnja, komunikacija uprave, seniorskog trenera i juniorskog stožera bila na vrlo visokom nivou. Mi smo ove godine bili su nam omogućene i ljetne i zimske pripreme, oprema, rekviziti, novi teren. Znači sve je bilo na odličnom nivou i juniori su stvarno imali vrhunske uvjete što se tiče ove sezone. Za sljedeću sezonu se planira krenuti s pripremama 10.7. Imamo 6 tjedna priprema, pripremiti se za sljedeću godinu, iskautirati, dovesti određene igrače. Juniorska liga je izrazito jaka, konkurentna i evo, ja mislim da na kraju sezone možemo biti vrlo zadovoljni sa rezultatima koje smo postigli. Sljedeću sezonu se nadam da će biti još bolje.